Jednoga sunčanog dana šetao livadom zmaj Đuro. Zmaj Đuro bio je vrlo neobičan zmaj. Zašto? Zato jer je volio prirodu. Najviše je uživao u šarenom cvijeću. Moglo bi se reći da, osim cvijeća, nije imao drugih prijatelja. Na drugom kraju šume živjela je obitelj ptica. Obitelj je imala gnijezdo na vrhu velikog stabla. U gnijezdu su bila 4 mala ptića. Ljetno sunce svojim je zrakama grijalo sve oko sebe. Zbog velike vrućine odjednom je planula suha trava. Ubrzo je vatra zahvatila i stablo, prijeteći gnijezdu i ptičicama. Cijela obitelj bila je u velikoj opasnosti. Vidjevši u daljini zmaja, tata ptić poleti k njemu i zamoli ga za pomoć. Zmaj Đuro se sjetio kako mu je mama jednom rekla da se u nevolji prijatelji poznaju. Stoga je odlučio pomoći ptičicama. Poletio je prema obližnjem jezeru, iako zmajevi baš i ne vole vodu. Naime, voda bi im mogla ugasiti vatru u grlu, no obitelj ptičica trebala je pomoć. Zato zmaj Đuro poleti još brže prema jezeru. S punim ustima vode u zadnji tren doletio je do zapaljenog stabla. Vodom je zalio stablo i ugasio opasnu vatru. Mama i tata uspjeli su spasiti gnijezdo i ptiće. Nažalost, stablo je izgorjelo, pa je gnijezdo sa ptićima moralo biti premješteno. Zmaj Đuro stavio je gnijezdo na glavu i potražio novo stablo. Usput su mu sretni roditelji zahvaljivali poljupcima. Zmaj Đuro bio je presretan jer je učinio dobro djelo i pomogao ptičicama u nevolji. Tako je stekao nove prijatelje.